Na raskršću. Na raskršću sna jave, vjetar duva, povija trave. A mjesec svjetlo zrači. Kakva je to svjetlost, šta ona znači? I šta se u stvari tamo zbiva? Nije li to možda svjetlost živa? Ima ta svjetlost čudesnu moć, podigne ona čitavo more, i sa lica izbriše bore. Vrati nadu vojnicima u rovovima, čuva sanjalice po krovovima, što idu stazom bez putokaza, tražeći zlatnu prašinu, tamo gdje je voda proticala. Dok mjesec svjetlo zrači, rojevi zvijezda mu hrle, tek rođena čeda mliječnoga puta, daleke prostore grle, s njima moja misao luta. Ima li u tim galaksijama ljubavnog drhtaja? Ima li u kosmičkim prašinama duše treptaja? U kumovoj slami ima li grijeha? Jesu li sedam vlašića djeca Jupitera? Ili tek rođena čeda mliječnoga puta? Hoće li na Pegazu doletjeti sreća djevojci kraj bistra izvora, s nebesno plavim očima, dok pjeva glasom tananim uz harfu sa srebrnim žicama? Na raskršću sna jave, bez putokaza izgubih trag, mislima koje lutaju od vrtača po beznađu, do ključeva tajne riznice u rukama malog djeteta s anđelovim krilima. Baltići, novembar 1987. godine.